Rewordify je online aplikacija koja nam omogućuje da tekstove na engleskom jeziku prilagodimo razini znanja naših učenika. Osim pojednostavljivanja tekstova, možemo također napraviti i nekoliko različitih vrsta zadataka. Upotreba Rewordify-a je moguća bez registracije, no međutim, ukoliko se registriramo, moći ćemo pratiti sve naše tekstove koje smo zadali učenicima, a također je moguće koristiti ovaj alat i kao sustav za upravljanje učenjem, pa možemo dodavati učenike koji imaju više od 13 godina i njima zadavati različite zadatke te pratiti njihov rad. Rewordify možemo koristiti tako da pojednostavnimo dijela klasične literature koja se već ovdje nalaze. Klikom na Classic Literature odaberemo, na primjer, prema autoru tekst koji sada upravo radimo, na primjer Jack London, na primjer The Call of the Wild i prvo poglavlje, koje se odmah pojednostavi na način da su sve teže riječi označene žutom bojom. Mi to možemo mijenjati na izborniku koji se nalazi na dnu stranice. Klikom na Settings dobivamo izbornik na kojem možemo prilagoditi tekst za čitanje našim učenicima. Na primjer, može biti riječ samo označena, može biti nepoznata riječ označena jednom bojom, a onda pored nje u zagradi i drugom bojom nalazi se objašnjenje te riječi. Ako mislimo da je jednostavnije za učenike, možemo postaviti tako da se riječi nalaze u stupcima. Zatim, na sljedećem izborniku odlučujemo hoćemo li postaviti razinu za učenike koja je najlakša, prema broju nepoznatih riječi koje se pojavljuju u ovom tekstu. Također je dobro učenicima omogućiti da si oni sami mogu odrediti koja težina teksta im je odgovarajuća, te na kraju određujemo koju boju želimo. Na primjer ovdje. Ili možda samo podcrtano ili ništa. Save and close. Klikom na Share možemo dobiti poveznicu koju ćemo podijeliti s našim učenicima, međutim također moramo paziti i na autorska prava. Sada odlučujemo hoćemo li tekst postaviti kao javan ili ćemo podijeliti poveznicu samo s našim učenicima i tada se taj tekst neće pojaviti u tražilicama. I dobili smo poveznicu koju onda možemo podijeliti s učenicima. Osim teksta kojeg smo podijelili s učenicima, možemo također podijeliti i različite vrste aktivnosti za vježbu vokabulara, na primjer kviz, koji klikom na print možemo dobiti kao izgeneriranu verziju za printanje, a postoje i neke druge opcije koje možemo iskoristiti za uvježbavanje vokabulara. Moguće je također i odrediti broj riječi koje učenici žele ili trebaju naučiti. Možemo ih i sami odabrati.
koje su to riječi i započeti vježbu učenja na ovaj način. Najprije poslušaju. Intolerable means terrible and impossible to put up with. Type the word intolerable. Type the word intolerable. A možemo također vježbati i s kazicama i poslušati riječ. A trifle. Enthusiastically.